općina, odnosno gradova. I ovo Na predlog nadležne komisije sa dnevnog reda je povučena odluka o dimnjačarskoj delatnosti zbog skore izmjene zakonske regulative kako bi se ova odluka mogla uskladiti sa novim zakonskim rješenjima. U radu po dnevnom redu bez rasprave je prihvaćena odluka o dopuni programa rada općinskog vijeća za 2018. godinu. O odluci o finansiranju klubova vijećnika u općinskom vijeću vođena je šira rasprava kako dodjeljivati sredstva onim klubovima vijećnika gdje dođe do napuštanja vijećnika i prelaska u druge stranke ili nezavisne. O ovoj odluci vijećnici se nisu izjašnjavali dok se ne prikupe sve nedostajuće informacije. 15. sjednica općinskog vijeća Gračanica započela je rad sa dnevnim redom od 8 tačaka, no u toku održavanja sjednice nekoliko tačaka po dnevnom redu je vraćeno na dopunu, prihvaćene su kao nacrti i vraćene su na dopunu. Riječ je o predlogu odluke o finansiranju političkih stranaka, odnosno političkih klubova vijećnika u općinskom vijeću Gračanica i o zaduženju vijećnika za saradnju sa građanima u mjesnim zajednicama. Ostale odluke su uz raspravu prihvaćene. U izvještajnom dijelu sjednice razmatran je izvještaj o realizaciji programa rada općinskog vijeća za prošlu godinu, izvještaj o rješavanju upravnih predmeta, izvještaj o izvršenim procjenama prometa nepokretnosti, izvještaj o izvršenim mjerenjima zadovoljstva građana javnim uslugama i radu općinskog vijeća i inicijativa koordinacije boračkih udruženja za izmjenu odluke o utvrđivanju značajnih datuma na nivou općine.